Budući da je moj tempo života ubrzan, posao naporan i zahtjevan, puno scenske šminke, malo sna, dugo sam tražila tretman kojim bi na prirodan način vratila svježinu i sjaj. Stručno osoblje Poliklinike Ribnjak preporučilo mi je PRP tretman pomlađivanja. Odmah sam ga prihvatila jer se radi o potpuno prirodnom sastojku, mojoj plazmi. S potpunim povjerenjem prepuštam se osoblju Poliklinike Ribnjak. Oni će za mene uvijek odabrati ono najbolje. Autologna kondicionirana plazma danas je vodeći tretman u području estetske medicine. Kada je u pitanju pomlađivanje, odnosno proces zaustavljanja starenja u području kože, lica, vrata, dekolte regije, ali i cijelog tijela. To postižemo postupkom vađenja i centrifugiranja krvi, potom odvajanjem vlastite plazme u kojoj su aktivni naši vlastiti faktori rasta i obnove. Postoje mnogi znanstveni radovi kojima je dokazano pozitivno djelovanje vlastite autologne plazme u smislu stvaranja elastina i kolagena i primjeni u području glave i vrata te tijela. Proces starenja na našoj koži vidljiv je u vidu nastanka bora zbog gubitka elastina i kolagena. Primjenom autologne kondicionirane plazme stvara se novi elastin i kolagen te koža zateže na potpuno prirodan način. Prvi rezultati nakon primjene autologne kondicionirane plazme vidljivi su nakon nekoliko tjedana, obično 3 do 4 tjedna. Toliko je naime potrebno da se stvori novi elastin i kolagen. Nakon postupka centrifugiranja izdvaja se vlastita plazma obogaćena trombocitima i faktorima rasta koji su odgovorni za regeneraciju kože i podkožja. Proces je potpuno siguran i sterilan. Tretman autologno kondicioniranom plazmom idealan je za pomlađivanje regije lica, vrata, dekolte regije, zatezanje kože ruku, kao i za tretmane strija, tretmane akni i problema sa tenom. Između ostaloga, tretman autolognom kondicioniranom plazmom uspješno se koristi i u tretiranju alopecije, odnosno čelavosti. Zaključno možemo reći da je tretman ACP metodom jedna od vodećih anti-aging procedura danas. Oduševljena sam tretmanom, tako je jednostavan, a ne agresivan. Dobila sam željeni učinak, mojoj koži se vratila elastičnost i izgleda mlađe. Danas sam tretirala područje dekoltea, a za koji dan doći ću i na tretman lica. Stvarno sam oduševljena i preporučit ću ga svim svojim prijateljicama. U Poliklinici Ribnjak nemam osjećaj da sam kod liječnika zato što je ovdje atmosfera vrlo ugodna i nemam straha jer im u potpunosti vjerujem.